Počinjemo s pismom 67 koje se nalazi na stranici 179. Dobrodošli natrag. Imaćemo 4 tjedna nastave, a zatim idemo na ljetne praznike. Dakle, ovo pismo izvanredna prilika koja kuca na vaša vrata. Pozdrav i blagoslov. Primio sam vaše pismo od 29. Adara. I neka Bog da imate dobre vijesti o stvarima o kojima pišete u svom pismu. Kako se približavamo vremenu naše slobode, vjerujem da ćete odvojiti vrijeme da razmislite o značaju ovog velikog blagdana. Dakle, ovo je napisano na rođendan Rebea zapravo, 1960. godine, što je samo nekoliko dana prije, točnije 4 dana prije Pesaha. Dakle, to je vrijeme slobode. Vjerujem da ćete odvojiti vrijeme kako biste razmislili o značaju ovog velikog blagdana, prisjećajući se ropstva u Egiptu koje nije bilo samo fizičko ropstvo, već i duhovno. I usput, budući da nam je naređeno, sada dodajem, budući da nam je naređeno, kao što kažemo u Hagadi, da u svakoj generaciji moramo sebe vidjeti kao da izlazimo iz Egipta i žrtvenika Az i Tanje. I svakog dana trebamo sebe vidjeti kao da izlazimo iz Egipta, što znači da postoji duhovni izlazak iz naših ograničenja na kojima moramo stalno raditi. Dakle, ovo pismo je relevantno. Nemojte misliti da nije relevantno samo zato što nije vrijeme Pesaha. Vrlo je relevantno. Ipak zbog velike vjere djece Izraela u Boga bili su oslobođeni iz ropstva i primili Toru, čime su dobili istinsku i potpunu slobodu. Jednostavna poruka toga je da nijedan Židov nikada ne bi trebao gubiti nadu i uvijek bi trebao nastojati osloboditi se utjecaja i ograničenja okoline, kao i unutarnjih iskušenja, i čvrsto napredovati putem Tore i micvi. Dakle, ono što Rebe ovdje govori je nekoliko stvari. Rebe kaže prije svega da moramo biti svjesni činjenice da naše okruženje utječe na nas i nameće nam ograničenja. A biti slobodna osoba znači da smo toga svjesni i da se oslobađamo tih utjecaja i tih ograničenja. Drugo, i ovdje Rebe iznosi još jednu poantu, a ta poanta se vraća na njegov uvod, a to je prisjećanje ropstva u Egiptu, koje nije bilo samo fizičko, već i duhovno. I zbog naše velike vjere bili smo oslobođeni iz ropstva i primili Toru, čime smo dobili istinsku i potpunu slobodu. Dakle, Rebe naglašava da istinska i potpuna sloboda nije samo izlazak iz Egipta. Istinska i potpuna sloboda je kada nam je Bog dao Toru, kada smo primili Toru, kada smo imali istinsku i potpunu slobodu. I to je cijela tema za sebe. A to je da postoji sloboda od nečega i sloboda za nešto. Sloboda od nečega više je pasivna sloboda. To je recimo kada je netko u zatvoru. Oni su fizički u zatvoru i daju im slobodu, izvade ih iz zatvora. Jesu li sada slobodni ljudi? Izvana jesu, ali iznutra nisu nužno. To je poanta koju Rebe ističe. Kad je riječ o primanju Tore, kada su Židovi napustili Egipat, bili smo izvana slobodni. Nismo nužno bili slobodni iznutra. Kada smo primili Toru, što znači da smo posvetili svoje živote svrsi, što znači da smo izabrali svojom vlastitom slobodnom voljom živjeti na određeni način. Tada smo slobodni za nešto. Ne samo slobodni od nečega, već slobodni za nešto. I to je prava sloboda. Zato mnogi ljudi mogu biti vrlo bogati, a ipak su i dalje vrlo porobljeni. Možda su slobodni od određenih vrsta ograničenja, možda su zdravi i bogati, dakle njihovo zdravlje je dobro. Njihovo bogatstvo ih ne ograničava, pa mogu raditi mnogo stvari. I dalje nisu slobodni ljudi. Zašto? Zato što žive pod utjecajem i ograničenjima okoline. Sada razmislite o tome na trenutak. Ako pogledamo svoje živote, zar ne, i pogledamo način na koji živimo i što radimo, možda da pokažemo da smo slobodni. I često je mnogo toga, ono što društvo naziva slobodom,
luksuzom ili kako god to nazvali, udobnošću ili čim god već, ipak postoji sva ta unutarnja frustracija od koje patimo i koja vrlo jasno pokazuje još uvijek smo na neki način porobljeni, još uvijek smo ograničeni, zar ne? Dakle, oboje je vrlo važno. Dakle, postoji utjecaj i ograničenja okoline. I onda naravno imamo svoje unutarnje napasti koje svi imamo. I to je vlastita borba, bez obzira na to što se događa izvan osobe. Osoba to uvijek ima. A način da se oslobodimo je kada se posvetimo vrijednosti koja je objektivna, a ne podložna svijetu, već je nešto što je neovisno o svijetu. I to je ono što nam je Bog dao na Sinaju. I to je put Tore i Micve, put Židova. Što se tiče osobnih problema, najbolje je, dakle, ova osoba je očito pisala Rebiju da ima neke osobne probleme. Najbolji savjet je da biste trebali pokušati što manje razmišljati o svojim unutarnjim problemima. O tome smo već govorili u nekim prijašnjim pismima. Ovo je vrlo snažan savjet koji je pomalo kontraintuitivan. I to je, prestanite razmišljati o svojim problemima. To je gotovo, ako smijem reći, i opet osoba mora biti na pravom mjestu da to učini, zar ne? Ali to je gotovo kao da Rebe govori osobi prestani ići svom terapeutu i pričati o svojim problemima. Sada, razlog zašto kažem da je to gotovo kao da Rebe to govori je zato što to ne tvrdim apsolutno. Postoji vrijeme i mjesto kada osoba treba otići terapeutu i razgovarati o svojim problemima. Zapravo postoji, ali postoji jedno jako veliko nedostatak ili koja je prava riječ koju tražim? Postoji jedno jako veliko slabost koja također proizlazi iz toga što stalno pričamo o svojim problemima, svom terapeutu ili bilo kome, ili svom supružniku, ili prijateljima, ili kome god već. A to je da živim u svojim problemima. Dakle, na kraju, ako to radim predugo, samo povećavam svoje probleme. U redu, moramo razgovarati. Ponekad jednostavno moramo izraziti svoje probleme kako bismo ih mogli podijeliti s nekim i tako dalje. Ali ako počnemo, nazvaću to obsesijom, stalno iznova živjeti u svojim problemima, tada stvaramo problem. Učvršćujemo problem. Rebe nam često daje savjete. U redu, sada ću opet reći, osoba mora biti spremna na to. Ponekad ljudi jednostavno nisu spremni za to. Treba im suosjećanje. Treba ih razumjeti i tako dalje. Ali nadam se da ćemo to prevladati i prestati razmišljati o svojim problemima dok ih potpuno ne izbaciš iz svog uma. Jer ako prestaneš razmišljati o svojim problemima, pogodi što se događa. Znaš, ako ne razmišljaš o svojim problemima, u mnogim aspektima riješio si se svojih problema. Ne kažem da naravno postoje problemi koji su objektivno izvan nas i s kojima se moramo nositi. Ali emocionalni aspekt patnje naših problema, sve je to naše razmišljanje o njima. Sve ostalo su tehnički aspekti naših problema s kojima se moramo nositi i smisliti što učiniti. I ponekad traju duže, ponekad kraće. Ali razina patnje koju imamo zbog njih ovisit će o tome koliko dopuštamo našem umu, koji tada zapravo utječe na naša srca, da živi u njima. To znači da ne razmišljamo ni o njihovim štetnim aspektima, niti o tome kako ih prevladati. Razumijete li dokle Rebe ide? Rebe kaže jednostavno zaboravite na njih. Ali potpuno odvojiti svoje misli od tih problema i usmjeriti ih na stvari i usmjeriti ih na pitanje Tore i Micota. Koristite svoj um da budete zaokupljeni Torom i Micvama. Još jedna dobra metoda je pokušati biti među ljudima što je više moguće. I još jedan vrlo važan savjet koji daje Rebe, a koji je vrlo praktičan. Nije toliko psihološki kao prvi, iako jest psihološki, a to je budite među ljudima. Ljudi trebaju povezanost s drugim ljudima, čak i introverti. Biti među ljudima izvlačite iz samog sebe. To je razlog zašto je važno biti među ljudima. I to vrlo jasno vidim kod sebe. Pitam se, vidiš li i ti to? Ali znam da ponekad nisam baš najbolje volje, ali sada moram doći na minjan. Imamo službu, imamo minjan i ja sam rabin. Zato dolazim na minjan
I samo zbog toga što uđem, pozdravim nekoliko ljudi, netko mi postavi pitanje, vodimo razgovor. Samo razgovaramo o tome koliko loše Phillisi igraju. Ne znam što god se događa. Sve to i izađem van i osjećam se bolje. Tako jednostavno. Dakle, izjava koju je dao dječak iz ješive, kako pišete, nije istinita. Ne znam što je to. Bilo bi zanimljivo saznati. Ali osoba kaže, ne znam je li ta osoba možda bila učenik ješive. Takav je dojam iz ovog komentara ovdje. Tu izjavu koju je dječak dao, trebate znati da nije istinita. Dakle, mislim da je Rebe smatrao da mora riješiti neko pitanje oko kojeg je taj dječak možda bio opsjednut. Možda mu je netko nešto rekao, pa se zbog toga osjećao grozno. I Rebe kaže da to nije istina. Neka predstojeće vrijeme naše slobode donese pravu slobodu od svih ometajućih misli i od svih iskušenja i skretanja, kako vanjskih, tako i unutarnjih. Kako biste mogli služiti Bogu s puninom i radošću svoga srca, želim vam košer, sretan i nadahnjujući Pesah, uz blagoslov Nisana Mindela. Nisi Mendel je bio tajnik Rebea, koji je pisao većinu Rebeovih pisama na engleskom jeziku, a moj zet, njegov praunuk, nosi ime po njemu. U redu. I sve je u redu, ljudi. Imali pitanja, prigovora? U redu, stigli smo do pisma 68. Osjećati se kao izopćenik. Ovo je iz 1967. godine. Blagoslov Australiji, blagoslov i pozdrav. Vaš telegram stigao mi je s malim zakašnjenjem. Za one koji se sjećaju što su telegrami, što ja baš i ne znam, ali također sam primio vašu nedavnu prepisku. Koristite riječ prepiska. Mora da je i ona napisala pismo. Je li ovo žena? Iz nekog razloga ne mislim da je žena. Aha, da, gospođa, da. Po primitku vaše brzojavne poruke, sljedeći odgovor je poslan natrag vama, odgovarajući na vaš brzojav, želeći vam uspješno liječenje, dobre vijesti i blagoslove. Dakle, Rebe je poslao natrag brzojav. Sada šalje ovo pismo. Neka Bog da imate dobre vijesti koje možete javiti, posebno sada kad smo u povoljnom mjesecu Adaru. To je mjesec prije Pesaha, mjesec Purima, koji je također sretan mjesec, mjesec koji nosi energiju radosti. Povoljnost ovog mjeseca naravno povezana je s čudesnim blagdanom Purima, u kojem židovske žene imaju posebno važnu ulogu, jer je Estera, zajedno s Mordehajem, donijela preokret događaja. Iako je Mordehaj bio jednako važna osoba kao i Estera, i kao što kažemo u molitvi za Purim, u danima Mordehaja i Estere, tako spominjemo i Mordehaja kao i Esteru. Ipak Megila, koja sadrži priču o Purimu, a koja je jedna od svetih knjiga Tanaha, ne nosi ime po Mordehaju. Kako se zove? Megilat Estera. Niti po Mordehaju i Esteri zajedno, već isključivo po Esteri. Megilat Estera, knjiga o Esteri. Dakle, rabin pokušava naglasiti da iako se čudo koje se dogodilo na Purim odnosi i na Mordehaja i na Esteru, ipak vidimo da postoji poseban naglasak na Esteri na određene načine, kao što je ime Megile. S obzirom na vaše pismo, s velikim sam zanimanjem pročitao vaš pregled kurikuluma, mislim da se tako zove. Zadovoljan sam što mogu primijetiti da vodite svoj dom prema našoj svetoj Tori, koja se zove Torat Hain, što znači Tora života. Jer je ona izvor pravog života, kao i pravi vodič u svakodnevnom životu. Unatoč poteškoćama koje ste imali u prošlosti i koje još uvijek donekle doživljavate. Dakako, to razdoblje u prošlosti kada je svakodnevni život trebao biti drugačiji. Zahtjeva ispravljanje, posebno odlučnim naporom da se poboljša sadašnjost i budućnost. Mislim da se Rebe odnosi na to kako je ona sigurno pisala o načinu na koji je prije živjela i da to nije bio ispravan način života za Židova. Dakle, Rebe kaže da se to mora ispraviti. Kako to ispraviti? Mora se ispraviti. Kako to ispraviti? Odlučnim nastojanjem da se poboljša sadašnjost i budućnost. Ispravljaš prošlost načinom na koji je sadašnjost i kakva će biti budućnost. I da nadoknađuje prošlost. S druge strane, ljudska priroda je takva da se stvari koje dolaze lako uzimaju zdravo za gotovo. Rebe kaže jedno pravilo, ljudsko psihološko pravilo. Stvari koje dolaze lako uzimaju se zdravo za gotovo, što je razlog zašto statistike pokazuju da većina ljudi, i mislim da je to velika većina ljudi koji dobiju na lutriji, vrlo brzo proćerda taj novac. I to je jednostavno zato što za to nisu radili, pa je došlo lako i uzima se zdravo za gotovo, te se ne cijeni i ne poštuje kao stvari za koje se moralo boriti i truditi.
Usput, ovo je ovdje vrlo snažna poanta, životna poanta. A to je da je borba u životu, kako bi se nešto postiglo, vrlo važna. Iako nam se to ne sviđa, ni meni se ne sviđa, ali ipak je vrlo važno. Jer kad se borimo, tada se držimo onoga što stvaramo. Kada se ne borimo, to nam često isklizne kroz prste. I Rebe dalje pojašnjava. Dakle, razina židovskog života, koju ste vi i vaš suprug postigli kroz stvarne napore, prožela vas je dublje i temeljitije. Zašto Rebe kaže da ih je to proželo? Zato što kad se za nešto boriš, to te prožme. To je poanta. Postaje jedno s tobom. Ne isklizne ti kroz prste. Nije površno. I neka Bog da oboje nastavite u tom smjeru zajedno sa svojom djecom, bez da dopustite da vas na bilo koji način ometaju ili utječu na vas poteškoće koje opisujete u svom pismu. Nemojte dopustiti da vas poteškoće ometaju. Poteškoće samo osiguravaju da to ostane uz vas, da postane jedno s vama. Naprotiv, same poteškoće mogu poslužiti kao izazov i poticaj za veći duhovni napredak, kako je također objašnjeno u hasidskoj literaturi. Naime, da se čak i od zle sklonosti može se izvući pouka. Jer je jasno koliko je zla sklonost uporna i neumoljiva u izvršavanju svoje dužnosti da odvrati Židova od puta Tore i micvota. Stalno mu predstavljajući razne poteškoće, iskušenja i svakakve suprotne argumente. Toliko da se zla sklonost često pojavljuje pod krinkom pobožnosti i glasa morala. Kao što su to zapovjed poštivanja oca i majke, potreba za očuvanje mira i sklada i slično, i slične stvari opravdavaju odstupanje od puta Šulhan Aruha. Što zla sklonost radi jako dobro, postaje pobožna. Kako zla sklonost može biti pobožna? Zato što koristi naše vrijednosti protiv nas. Kaže da trebaš poštovati oca i majku. Ako nećeš jesti, ovo sad izmišljam, ne znam u čemu je problem ovog pisma, koji su izazovi ove žene, ali ako nećeš jesti u domu svojih roditelja zato što nije košer, to nije poštivanje svojih roditelja. Sada imamo sukob, zar ne? Ali zapravo znamo da Tora kaže da poštuješ svoje roditelje, svoju majku i oca, sve dok to nije u sukobu s onim što nam Bog zapovjeda da činimo. Dakle, trebamo znati sustav vrijednosti koji nam Tora daje. Isto tako, drugi primjer koji je dao je očuvanje mira i sklada. Mir i sklad su jedne od najviših vrijednosti u Tori. Međutim, to ne znači da ćete učiniti bilo što za mir i sklad. Ne smijete žrtvovati ni jednu vrijednost radi mira i sklada. Naprotiv, unutar svojih vrijednosti održavate mir i sklad. Zapravo često, ako morate žrtvovati svoje vrijednosti zbog mira i sklada, nećete stvarati mir i sklad. Jer mir zaista dolazi iz srca, ne dolazi iz onoga što radimo. Dakle, ljudi će reći, zbog toga što radiš ovo i ono, nemamo mira u kući. To općenito mi je istina. Općenito govoreći, to je zato što jedna osoba nije spremna prihvatiti ono što je drugoj osobi važno. Sada nema mira u kući. Mir znači da sam u miru s tobom, s onim ko si ti i s onim što voliš. I svatko tko je u braku zna da će biti dosta stvari. Možda će neki ljudi reći da ima puno stvari koje moj supružnik voli, a ja ne volim ili me čak i živciraju. Ali onda odrastem, razvijam se i sazrijevam. I kažem, ako moja voljena osoba to voli, onda to prihvaćam. Znaš, to je lijepo. Ne moram to nužno voljeti, ali mogu im dati prostor da to vole. Tako se stvara mir. Tako da zla sklonost postaje vrlo pametna. I to je očito iz onoga što je napisala Rebeu. To je ono što je njezina zla sklonost radila. Odlučnost i predanost. Zle sklonosti prema svojoj dužnosti. Predanost koju zla sklonost ima prema svom poslu, a to je da nas zavodi, trebala bi nam stoga poslužiti kao inspiracija. Koliko bismo i mi trebali imati istu predanost onome zbog čega smo stavljeni na ovaj svijet. Koliko bi više osoba trebala biti posvećena i predana svom pravom zadatku.
S obzirom na to da Židov ima božansku dušu i prirodni unutarnji poriv prema dobru i svetome, što bi ga zaista ispunilo oduševljenjem da može služiti Bogu s radošću i veseljem u srcu. Drugim riječima, Rebe kaže, naprotiv, trebaš naučiti iz predanosti svoje zle sklonosti kako biti jednako predan. U vezi s gore navedenim moram prigovoriti izrazu koji koristiš u svom pismu, da se ponekad osjećaš kao izopćenik unutar svoje obitelji, čiji su se putevi udaljili od židovskog načina života i koji zamjeraju tvoju privrženost tradicionalnom židovstvu. Razumiješ izazov s kojim se suočavaju, a to je veliki izazov i nije tako neuobičajen za ljude koji počinju poštovati Toru i micvot. Oni se osjećaju kao izopćenici u svojoj obitelji. Cijela njihova obitelj, recimo, pretpostavljam, jer ne znam, ali pretpostavljam da je cijela obitelj sekularna. Oni se smiju onome što rade. Kažu da uništavaju obitelj, jer znaš, na događanjima, znaš, ne možeš jesti našu hranu i ovo i ono. Sve su to vrlo uobičajene stvari koje se događaju, zar ne? I ona je to napisala Rebi da se osjeća kao izopćenica. Pa Rebe piše, ne sviđa mi se to, ne slažem se s tim izrazom, ne sviđa mi se taj izraz. Zapravo, situacija je upravo suprotna. Jer ako itko treba biti smatran izopćenikom, to je onaj koji sam sebe isključuje iz puta Tore i židovske tradicije, koja traje više od 100 generacija unatrag, do vremena kada je židovski narod postao sveti narod na gori Sinaju. Rebe to često govori i to je naravno istina. I moramo vidjeti istinu. Tko je izopćenik? Izopćenik nije onaj koji radi ono što bi trebao raditi. To je kao u našem svijetu, usput, to se danas događa u našem društvu, zar ne? Da, znaš, svi se redaju da podrže, ne daj Bože da podrže zlo na Bliskom istoku. Hamas, Hezbolah, što god da je, zar ne? To je prevladavajući glas na ulici koji ih podržava, zar ne? Znači li to da sam ja izopćenik zato što ih ne podržavam? Zato što kažem da je zlo zlo? Ne, ja nisam izopćenik, oni su izopćenici. Činjenica da su oni većina ne znači da nisu izopćenici. Dakle, kada osoba radi ono što je ispravno, nikada ne bi trebala osjećati da je izopćenik. To im govori Rebe. Drugim riječima, Rebe kaže da, iako on naravno razumije da su oni društveno izopćenici u svojoj obitelji, zar ne? Ali Rebe kaže, morate imati dublju perspektivu. Dakle, kada se okupite sa svojom obitelji, trebate shvatiti da predstavljate nešto, zar ne? I da duhovno niste izopćenik, zar ne? Naravno, ne držite svojoj obitelji govor o tome, zar ne? Ali dolazite puno sigurniji u to tko ste. Židovska povijest je jasno pokazala što je bila glavna struja židovske tradicije i sama osnova židovskog postojanja kroz stoljeća. Uvijek smo imali odstupnike još od vremena zlatnog teleta, od onih koji su štovali zlatno tele pa do današnjih asimilacionista, zar ne? Dakle, rabin kaže, uvijek smo imali ljude koji su odstupali. Od samog početka imali smo ljude koji su napravili zlatno tele, zar ne? Danas češće imamo pokrete koji odstupaju od istine da je Tora s brda Sinaj i da se ne može mijenjati. Također smo uvijek imali one koji odstupaju i od vremena zlatnog teleta do današnjih asimilacionista. Ali svi su to bili prolazni fenomeni koji završavaju više ili manje brzo kada se neki od onih koji su odstupili vrate glavnom toku židovske tradicije, dok su drugi izopćeni, izgubljeni. Rebe o tome puno govori. Rabin kaže, događa se jedna od dvije stvari ljudima koji odstupaju od Tore. Vidite, Tora je istinita. Istina je vječna. Nešto što je vječno, traje zauvijek. Ako pogledate zajednički nazivnik židovskog naroda kroz cijelu povijest, jer želimo razumjeti kako to da su Židovi od svih naroda najviše potlačeni, progonjeni, a ipak su uvijek prisutni, ne mogu biti uništeni. Mi smo vječan narod jer smo ukorijenjeni u vječnosti i dio smo vječnosti. Ali ako netko odstupi od toga, što se nažalost događalo kroz našu povijest, gdje su se skupine udaljile od prave Tore, s vremenom se dogodi jedno od dvije stvari. Ili se vrate, ili se izgube. Uvijek to možete vidjeti, mogli ste to vidjeti. Ne želim to eksplicitno objašnjavati i to je tragično, ali možete to vidjeti upravo sada.
Ako promatrate što se događa u židovskom svijetu posljednjih 75 godina, vidite to pred svojim očima. I to je usput rečeno ono što stoji iza onoga o čemu se svi pitaju. Neki se ljudi ne pitaju. Nadam se da se vi ne pitate, jer se nadam da razumijete. I to objašnjava zašto je Habad danas najefikasniji pokret u židovskom svijetu. A to je zato što je vjeran, kao i cijela ortodoksija. Vjeranje Tori sa Sinaja, vjeranje Bogu, zar ne? I emocionalno, njegov emocionalni pristup također je vjeran Tori. Ono što se događa drugdje je da se ljudi polako, ali sigurno, tragično gube. Ili dolaze u Habad, ili u bilo koju drugu ortodoksiju, što god to bilo. Isto je vrijedilo i za štovatelje Baala tijekom razdoblja prvog Bejt Hamikdaša u židovskoj povijesti. Imali smo tijekom vremena hrama što je bilo nevjerojatno vrijeme, nevjerojatno razdoblje. Imali smo ljude koji su štovali idole. Saduceji tijekom vremena drugog Bejt Hamikdaša. Dakle, Rebe sve to objašnjava. Imamo Saduceje. Oni su vjerovali samo u pisani zakon. Oni nisu vjerovali u usmeni zakon, što je hereza, zar ne? Što se dogodilo? Poznajete li danas ikoga tko je Saduceji? Danas nema Saduceja, zar ne? Nakon toga dolaze prvi kršćani. Kasnije Karaiti. Svi su oni, znate, prvi kršćani bili su židovi. Na to se Rebe odnosi. A onda imate Karaiste, koji su također vjerovali samo u pisani zakon. Zajednički nazivnik koji je povezivao sve židove i služio kao temelj židovskog opstanka ne može se svesti na teritoriji. Židovi su veći dio svoje povijesti bili bez zemlje, niti se to može smatrati jezikom, jer su židovi govorili različite jezike u različitim vremenima i zemljama. Čak i za vrijeme kralja Hiskije, jednog od velikih židovskih kraljeva u Jeruzalemu, bilo je židova koji su govorili aramejski, a ne hebrejski. Niti se drugi kulturni ili društveni čimbenici mogu smatrati zajedničkim nazivnikom židovskog opstanka, budući da su se i oni mijenjali s vremenom i od zemlje do zemlje. Jedine stvari koje se nisu promijenile u židovskom životu su šabat, obdržavanje, kašrut, košer, tefilin i sve ostale micve Tore, kako pisane Tore, tako i usmene Tore. Stoga su Tora i micva temelj židovskog života i opstanka. Shodno tome što se više nečiji svakodnevni život i ponašanje pridržavaju ovog načina židovskog života, to je više vezan za židovski narod. I obrnuto, što je osoba spremnija na ustupke, to više slabi svoju vezu sa židovskim narodom, sve dok ne postane izopćenik, ne daj Bože. Rebe to izlaže onoliko jasno koliko mislim da se može izložiti. I to je jako važno da svi mi to čujemo, znate, da nam bude jasno. Dakle, pobrinimo se da naši životi sve više i više budu usklađeni s Torom i micvama, a ne manje, ne daj Bože, tako da činimo sve manje i manje ustupaka, zar ne? Jer to je jedino što su ti drugi pokreti uvijek radili. Pravili su velike ustupke, zapravo temeljne. I onda polako nestanu, ne daj Bože. U našim životima nadamo se da nećemo praviti nikakve temeljne ustupke, ali ponekad pravimo praktične ustupke. Svi mi to radimo, zar ne? I želimo biti sigurni da ih činimo sve manje i manje i da smo sve više usklađeni s Torom i micvama. To je ono što je vječno. Dakle, Rebe zaista jača i ohrabruje ovu ženu u njezinoj i obiteljskoj predanosti Tori i micvama. Unatoč činjenici da ostatak njezine obitelji nije predan tome, uz spoznaju da nije izopćenica. Zapravo je u skladu s poviješću židovskog naroda. Što se tiče optužbe koju neki ljudi iznose da je ovakav tradicionalni židovski život fanatizam i slično, ni to nije ništa novo. Jer oduvijek je bilo Židova, još od vremena onih koji su štovali zlatno tele, a koji su sebe smatrali modernima i druge nazivali fanaticima, fundamentalistima i slično, zar ne? Upravo to oni rade. Oni se nazivaju fundamentalistima. I to je način, dobro, zato ja ne pridružujem se takvim ljudima. Što se tiče vašeg osobnog pitanja, ako je još uvijek aktualno pitanje o tome trebate li prihvatiti poziciju u obrazovnom sektoru, pretpostavljam da je ona možda već donijela tu odluku do trenutka kada prima ovo pismo. Dakle, Rebeovo postavljanje tog pitanja je još uvijek aktualno.
Pozicija koju su vam neki od vaših lokalnih hasidskih prijatelja koji vas poznaju i poznaju tu poziciju nagovarali da prihvatite. Sigurno nije potrebno posebno naglašavati važnost obrazovanja i privilegiju da možete obrazovati židovske dječake i djevojčice. Rebe kaže, znate, vrijednost obrazovanja židovskih dječaka i djevojčica je ogromna. Dakle, baviti se obrazovanjem je fantastično. Treba imati na umu da se svaki mali dobar utjecaj, dok su djeca još mala, višestruko umnožava kako dijete odrasta. Očita ilustracija je ona sjemena ili mladice, gdje čak i mala ogrebotina ili nedostatak u toj fazi može ozbiljno oštetiti odraslo stablo, dok se svaka mala korist u toj fazi višestruko umnožava. Što znači da što više izlažemo svoju djecu i učimo ih u mlađoj dobi, što su mlađi to bolje, to ih više oblikujemo i dajemo im dar za cijeli život. Što duže čekamo, to će manje toga prirodno ostati s njima. Naravno, to i može ostati, zar ne? Ali kad djeca uče stvari u vrlo ranoj dobi, to postaje dio njih, dio njihovog oblikovanja. To im više nije samo ideja o kojoj treba razmišljati. Šaljem ti svoje molitvene želje za ispunjenje tvojih dobrih želja, posebno za refuah, za ozdravljenje i dobro zdravlje, te za ispunjenje micva s radošću i veseljem u srcu. I nadam se da ću čuti dobre vijesti od tebe. PS. Tvoje prethodno pismo također je uredno primljeno, ali iz određenih razloga nije ranije potvrđeno. Kako smo ekipa? U redu. Hvala na palcu gore, Joyce. U redu, stigli smo do 8. pisma. Oprosti, pismo broj 69. Pismo 69, obrane izgrađene na krivnji. Ovo je iz 1973. godine Erev Šavuot. Dakle, to je neposredno prije blagdana Šavuota koji nam dolazi za otprilike 4,5 tjedna. Gospodin i gospođa S, a ovo izgleda kao PS pisma. Tako mi se čini. Piše PS. Ne znam, ali u svakom slučaju ne izgleda tako po načinu na koji je napisano. PS možda označava gdje žive ili ne znam. Upravo sam primio pismo od gospođe u kojem piše koliko ju je uzrujalo ponašanje njezinih roditelja prema vašem načinu života u skladu s Torom Šhaim. Njezini osjećaji su naravno razumljivi. Vjerujem međutim da će sljedeće primjedbe pomoći ublažiti njezinu zabrinutost. U vezi. Stav njezinih roditelja prema, pretpostavljam, načinu života tog čovjeka, njezinog muža možda, pretpostavljam. Razmisli o psihologiji osoba u dobi tvojih roditelja. Ovo je opet jako važno. Savjetovao sam. Mlade odrasle osobe koje su prihvatile život po Tori i micvama, što je predstavljalo veliki izazov za njihove roditelje. Jer roditeljima nikad nije lako kada njihova djeca žive drugačije nego oni. I kada to utječe na njihov odnos. Djeca ne mogu doći za šabat, ne jedu kod kuće. Zamislite koliko je to uvredljivo. Za roditelje, kada im vlastito dijete kaže ne mogu više jesti u vašem domu. To je kao, više ne možemo zajedno večerati. To je veliki izazov. Roditelji koji s vremenom nauče kako se pravilno nositi s tim, na kraju imaju lijep odnos sa svojom djecom. I vidio sam u mnogim situacijama gdje roditelji, hvala Bogu, s vremenom, znate, riješe stvari. Neki ljudi naprave malu kuhinju u svom domu, koja je košer kuhinja. Tako kad njihova djeca dođu, djeca tamo kuhaju i onda mogu zajedno jesti, što god to bilo. Uvijek postoje rješenja, zar ne? Potrebna je predanost s obje strane. Morate poštovati, prije svega, kao što uvijek govorim djeci, morate razumjeti položaj u koji dovodite svoje roditelje. Ovdje se ne radi o tome tko je u pravu, a tko nije. Ja radim ono što je ispravno. To je potpuno nevažno. Morate shvatiti u kakav položaj stavljate svoje roditelje. Morate im to stalno priznavati i morate preuzeti odgovornost za sva opterećenja koje im time namećete.
Smisli nešto. Budi kreativan. Ali kad to učine, vidio sam da se dovodi nekoliko stvari. Prvo, na kraju imaju prekrasan odnos i sve bude u redu. A drugo, na kraju imaju puno više unučadi nego što imaju njihova djeca ili njihovi vršnjaci. I na kraju postanu najbogatiji ljudi na svijetu. I onda, nekoliko godina kasnije, kao, wow, ovo je jednostavno nevjerojatno. U redu. Dakle, razmislite o psihologiji osoba u dobi njezinih roditelja, koji su cijeli život slijedili određenu životnu filozofiju. I onda iznenada shvate da su živjeli u zabludi i da je ta zabluda vrlo ozbiljne i ključne prirode. Oduzeli su sebi nešto što bi trebalo prožimati svaku minutu života jednog Židova. Jasno je u takvom slučaju, jasno je da je prirodno zauzeti obrambeni stav raznim argumentima i racionalizacijama, koliko god one bile slabe. Kako ne bi morali priznati svoju cjeloživotnu zabludu? Sada zamislite što se događa. Odjednom imate dijete, zar ne? Dijete. Pogledajte odraslo dijete. I ono počne raspravljati i govoriti, ali ovako bi Židov trebao živjeti, zar ne? A oni žive svoj život potpuno drugačije, zar ne? Nisu znali ništa o judaizmu. Nisu dobili priliku, zar ne? Uživaju u dobrom Philly cheesesteaku, zar ne? Vole ići u kino baš petkom na večer. A subota je savršen dan za košnju travnjaka. I to je ono što oni rade. I to je ono što svi rade. I to je ono što svi Židovi koje poznaju rade. I sada odjednom oni su u svojim 50-ima ili 60-ima, što god bilo, i iznenada njihovo odraslo dijete dolazi kući i dovodi u pitanje sve što rade i očekuje da se promijene. Naravno, to im je prirodna reakcija. Naravno, prirodna reakcija je biti defenzivan. Dakle, moramo shvatiti, očito biti defenzivan nije zdrava reakcija. Međutim, također znamo da i mi postajemo defenzivni, zar ne? To je prirodno. Naprotiv, trebali bismo pronaći načine kako da im bude ugodno i da ne budu defenzivni, kako bi mogli iskrenije preispitati stvari i onda učiniti sve što mogu. U ovom slučaju dodatnu poteškoću stvara činjenica da utjecaj ove iznenadne promjene dolazi od njihove vlastite djece, koja su s veseljem prihvatila promjenu. Jer slijediti primjer djece podrazumijeva zamjenu uloga. To znači, napravili smo veliku pogrešku, gdje umjesto da roditelji podučavaju svoju djecu, djeca moraju pokazivati put roditeljima, zar ne? To nije normalan način. Dodajte gore navedenom i sljedeće razmatranje, gdje jedna skupina ili narod nađe u brojčanoj manjini. Iako je vrlo istaknut po kvaliteti, ipak je u nepovoljnom položaju na svakom koraku u svakodnevnom životu. Jer pritisci većine, neugodnosti i poteškoće zbog različitosti predstavljaju ozbiljan i neposredan izazov za manjinu. Dok se nadmoć i kvaliteta ne cijene uvijek i ne mogu se iskoristiti na opipljiv način. Rabin kaže, na što on misli? Govorimo o židovskom narodu, koji je kroz svoju povijest, otkako je postao narod na Sinaju, bio manjina među narodima svijeta. Ipak, istovremeno, židovski narod bio je svjetlo narodima, dajući svijetu pojam istinskog monoteizma. U vrijeme kada je politeizam vladao i dominirao razmišljanjem i načinom života, običajima i ratovima svih naroda svijeta, bilo je prirodno i neizbježno, dakle, da s prihvaćanjem Tore od strane Židova, što ih je učinilo posebnim svetim narodom, dođe do općeg nezadovoljstva i mržnje prema njima od strane naroda svijeta koji su bili u velikoj većini. Dakle, nije iznenađujuće što postoji antisemitizam, zar ne? Imamo posla s posve drukčijom vrstom. To je doslovno kao da dijete dođe kući i počne biti religiozno. Ne bi trebao reći doslovno, ali je vrlo slično. U isto vrijeme, Židovi su postali dominantan faktor u svijetu po pitanju kvalitete, čak i u područjima koja nisu vezana uz religiju. Dobro je poznata činjenica, na primjer, da je postotak židovskih dobitnika Nobelove nagrade nesrazmjerno velik u odnosu na židovsko stanovništvo u svijetu, pa čak i u znanstvenom svijetu. Slično je i u drugim područjima, čak i u Sovjetskoj Rusiji, unatoč svim antisemitskim ograničenjima. Više od pola stoljeća Židovi su se isticali u raznim područjima. U nesrazmjeru s brojem židovskog stanovništva tamo, što je jasno pokazano brojem ljudi iz akademske zajednice među novim imigrantima odande.
Ipak, tendencija prema asimilaciji s većinom bila je najizraženija među višim slojevima Židova. Do te mjere da su se zavaravali kako je način života nežidovskog društva superiorniji. Kako bi izmislili neko slabašno opravdanje za oponašanje Goja, nežidova, u svim njegovim običajima i tako odgajali i svoju djecu. Stoga se može razumjeti osjećaj krivnje tih nesretnih Židova kada su otkrili svoju pogrešku i pokušali je prikriti. Dakle, oni čine ozbiljnu pogrešku. A sada ih netko iz njihove vlastite kuće proziva. Količina krivnje koju netko može osjećati zbog toga je ogromna. Nema potrebe da vam dodatno objašnjavam gore navedeno. Nadam se da će to barem donekle umanjiti vašu zabrinutost i ojačati vašu nadu da neizravnim utjecajem na vaše roditelje, u pravom smjeru, oni će na posljedku pronaći snagu i uvjerenje da promijene svoja stajališta. I stavove od neprihvaćanja prema pomirenju, a nadam se i prema nečemu više od toga. Prekrasno pismo, po mom mišljenju. Ima li pitanja ili komentara? U redu. Tako pristojna, puna poštovanja publika. U redu, sada smo došli do pisma broj 70. Dovoljna doza injekcije. PS, ovo je PS, ovo je iz 1976. godine. Što se tiče problema s vašim sinom, o kojem pišete u svom pismu, ozbiljnost toga je očigledna sama po sebi. Mješoviti brak, ne daj Bože, najtragičniji je, ne samo s vjerskog gledišta, nego je također vrlo tragičan s bilo kojeg drugog gledišta i za obje strane, što je iskustvo uvelike potvrdilo. Ovo je jedna od snažnih, jedna od točaka koje rabin ističe o mješovitom braku, a koja je zaista snažna, jest ova mala poanta, a to je da je tragičan za obje strane. Zašto je to tragično za obje strane? Zna li itko? To je tragično za obje strane zato što... Zašto? Moramo se malo vratiti unatrag ovdje, ali zašto se vjenčavamo? Koja je svrha braka? Sada, razlog zbog kojeg se vjenčavamo možda je drugačiji od razloga zbog kojeg bismo zapravo trebali stupiti u brak. Ali svrha braka je da muškarac i žena se spoje i izgrade nešto, zar ne? Što znači izgraditi židovski dom i također dom koji je posvećen Tori i micvama. To je razlog zašto se vjenčavamo. I ljubav je dio toga. Ali ljubav nije razlog zbog kojeg se vjenčavamo, zar ne? Ljubav treba biti dio braka, ali nije razlog zbog kojeg se vjenčavamo. Ako se oženi Mekim i ja i ona imamo različite svrhe u ovom svijetu, onda zapravo ne možemo zajedno izgraditi dom s jasnim ciljem, jer imamo različite svrhe, zar ne? Dakle, ako stvarno tvrdim da volim ovu ženu, onda joj nikada ne bih rekao da uđe u brak u kojem bi bila udana za osobu koja ima drugačiju misiju od nje. To je u suštini način na koji rabin o tome raspravlja i drugdje. I zato je to zaista tragično za obje strane. I rabin kaže što iskustvo itekako potvrđuje. I ako vi znate, samo iz iskustva gledanja što se događa, kao što mi je neko upravo jučer rekao, stalno slušam te priče, ali netko mi je upravo jučer rekao da je muškarac oženio ženu koja nije židovka. Misli da je prešla na židovstvo. Ne znam kakva je bila konverzija, nadam se da je bila košer konverzija, ali pretpostavit ćemo da jest, samo zbog poante koju želim ovdje istaknuti. I kad god odu kod njezine majke, majka kaže njihovom sinu, nisam to htio ponavljati, ali zovemo ga Jay. I ona izgovara, ali iz načina na koji to kaže Chris, volite. Sada muž postaje bijesan i kaže svojoj ženi
naš sin je Židov. Tvoja majka mu ne može reći da ga bilo što voli. Zar ne? Dakle, ono što se na kraju događa kada imate mješovite brakove je to da stvara ogroman sukob. I usput, vrlo često se sukob događa često. Jer njih dvoje se dobro zabavljaju zajedno. Znaš, na početku našeg braka to je kao mali medeni mjesec, zar ne? Sve je fantastično. I mi smo, reći ću to ovako, uživamo jedno u drugome. U redu? To znači da prepuštamo se užitku koji nam ta osoba pruža, a onda život počinje uzimati maha. I jedan od značajnih načina na koji se to događa je kada dobijemo dijete. I u trenutku kada osoba dobije dijete, tada se njezino unutarnje biće počinje buditi. Bez ikakvog njihovog truda, bez njihove želje, bez njihovog napora, ono se počinje buditi. I odjednom imate osobu koja je potpuno svjetovna i odjednom želi da njezino dijete ima židovski odgoj. I odjednom žele da njihovo dijete ima kršćanski odgoj ako su kršćani, zar ne? I tu često dolazi do sukoba. I to se događalo s ovim parom. Dakle, i to se događa vrlo često. Zato, kaže Rebe, mi to znamo. Gdje smo sada? Kao što su iskustva obilno pokazala. Stoga je potrebno učiniti sve što je moguće, kako bi se spriječio takav samoubilački čin s obje strane. Rebe to naziva samoubilačkim. Zašto bi Rebe to nazvao suicidalnim? Zato što je to svojevrsno samoubojstvo za svakoga od njih, i Židova i nežidova. Recimo zašto? Samoubojstvo. Oni još uvijek mogu živjeti do 120 godina. Ovisi kako gledamo na život. Ako je život fizičko postojanje, onda bi to bilo točno. To nije samoubojstvo. Ali ako je život s ciljem, onda je to samoubojstvo. Naglašavam oboje, jer kao što je to katastrofa za jednu osobu, tako je i za drugu stranu, za drugu uključenu stranu. I Rebe to naglašava. Ovdje nije riječ o tome da mi kao Židovi ne bismo trebali stupati u brak s nežidovima. Ni nežidovi ne bi trebali stupati u brak sa Židovom. Nije pošteno ni prema njima. To je pogrešno. To je pogrešno za njih. Dakle, as to što se tiče toga kako to učiniti i što poduzeti da se to spriječi, to ovisi o pojedincu, njegovom karakteru i raznim drugim čimbenicima. U skladu s tim, treba pokušati pronaći najučinkovitiji način. I to je ključ. Ima li ovdje pitanja? Da, imam pitanje. Da. Kada kažete da se Božja volja ne ispunjava ako smatrate da Bog upravlja svime? Pitate li kako bi se mješoviti brak mogao dogoditi ako Bog to ne želi? Pretpostavljam da je to slobodan izbor, jer Kada njegova volja prestaje, a naša preuzima, ako osjećamo da Bog upravlja svime. kad kažeš da Bog upravlja svime, nisam siguran što je tvoje pitanje, dakle drugim riječima. Kad kažeš da Bog upravlja, misliš li da Bog sve drži pod kontrolom ili da određuje što je ispravno, a što pogrešno? Može se tako reći. U redu. Dakle, Bog ne kontrolira sve. Bog ima kontrolu nad svime, ali ne kontrolira baš sve. On nam daje slobodnu volju da biramo. Dakle, u svemu što nam on daje, Bog nam daje i slobodu izbora. Dakle, na primjer, koga će on oženiti je naš izbor, tako da Bog to ne kontrolira. Međutim, Bog nam govori zašto je svako ljudsko biće ovdje, koja je svrha svakog ljudskog bića. I Židovi imaju posebnu svrhu, a nežidovi imaju posebnu svrhu. Gdje mogu reći, hej Bože, želim raditi ono što ja želim. Ne želim raditi ono što ti želiš. I možda nisam siguran je li to bilo tvoje pitanje. Imamo slobodu izbora da to učinimo kad god želimo. To možemo raditi i u braku. Kako to funkcionira u braku, zar ne? Ne funkcionira baš dobro ni u jednom odnosu, zar ne? Jer ako ne uzimamo u obzir drugu osobu, počinjemo narušavati odnos. Dakle, možemo to učiniti i to ljudi rade, zar ne? Ali to zapravo to. Cijela ideja ispravnog življenja je uskladiti svoju volju s Božjom voljom. Sve više i više. I zapravo najviša razina življenja, zar ne?
To će zvučati radikalno. Tako nas i onako zovu, ali to će zvučati radikalno. A to je zapravo gubitak mog identiteta u Božjem identitetu. Sada ne poznajem nikoga osim najvećih pravednika, sadikima koji su to učinili. Ali tome težimo. Gubiti svoju volju u Božjoj volji. Do te mjere da izgubim svoj identitet. Nema mene, što u osnovi znači da nema ega. I želim reći samo da to podrzim na praktičan način. Tako da to možemo cijeniti, jer može zvučati vrlo šokantno izgubiti svoj identitet, svoje ja. To je najsretnije stanje u kojem čovjek može biti i upravo tu ljudi pronalaze sreću. Što je manje ega i što je manje ja i što je manje onoga u što vjerujem, što želim i što mi prija, to sam sretniji i ispunjeniji. Klasičan primjer koji navodim za to je da smo najsretniji kada se izgubimo u nečemu što se događa izvan nas samih. I tako je, na primjer, ako sam na vjenčanju svog djeteta i gledam svoje dijete kako stoji pod hupom, smiješi se ili plače. Prolazi kroz vrlo duboko iskustvo. Osjećam se stvarno dobro i čak ni ne znam da se osjećam dobro jer sam potpuno zaokupljen promatranjem njih. To je najdublja razina sreće. Najdublja razina sreće je ona koja je izvan nas. Tada gubim osjećaj sebe u nečemu drugome. Dakle, to je ono čemu težimo. Odgovara li to na tvoje pitanje? Imam još jedno pitanje. Ja. Tebi s ciljem da više cijeniš život. Ili misliš da Bog nije uključen u to? Bog je uključen u sve. Iako znam da to predstavlja emocionalan izazov za nas, posebno kad govorimo o bolesti. Zašto nam Bog daje bolest je vrlo dobro pitanje na koje ne mogu odgovoriti. Biće drugačije za svaku osobu i nećemo nužno znati jer nam Bog to ne govori. Ali postoje neke općenitosti koje možemo primijeniti na mnoge situacije. Postoje opće stvari koje možemo primijeniti na osobu koja se suočava s velikim izazovom u svom životu. Ali prva stvar koju bih rekao je da bih to primijenio samo na svoje izazove. Nikada to ne bih primijenio na tuđe izazove. Oni bi to morali primijeniti sami. Jedino što bih primijenio na tuđe izazove je suosjećanje. I tek ako dođu i pitaju me i ako osjetim da su zaista sposobni čuti druga gledišta, bih li to podijelio s njima? Većina ljudi kad pate jako teško može prihvatiti ikakve ideje, uključujući i mene samog. Dakle, to je pogrešno vrijeme za propovijedanje, ali recimo to općenito. Dakle, ne znam je li to nešto praktično, pogotovo ako govorite o sebi. Ostavio bi to na onome što sam upravo rekao, ali ako opet govorite općenito, kao što je Rebe rekao u ranijem pismu, svaki izazov, to bi bilo vrlo je vrijedno kada počnemo cijeniti da nam je svaki izazov u životu dan od Boga. S razlogom i da bismo se trebali usredotočiti na to koji je taj razlog. I uvijek ćemo pronaći različite stvari koje izvučemo iz tog izazova. Primjer koji ću upotrijebiti je onaj za koji sam siguran da sam ga ovdje već više puta podijelio. Bezbroj pojedinaca koji su imali po život opasne bolesti i čudesno ih prebrodili, rekli su i govore. Ne bih mijenjao to iskustvo ni za što. Ali to ne bih poželio nikome, što znači da nikada ne bih tražio takvo iskustvo. Ali sada kada sam to doživio, to je bilo najdublje iskustvo koje sam ikada imao. I to je promijenilo način na koji gledam na cijeli život. Gledam ga potpuno drugačije. I možete vidjeti da su oni promijenjeni ljudi. Oni su potpuno drugačiji ljudi. I oni znaju da nikada ne bi postali ono što su danas bez tog iskustva. Dakle, znamo da svaki izazov nudi nešto. A što je izazov veći, to više nudi. I nikada to ne želimo nikome. Ali nadamo se da smo se, dok nam Bog daje izazove, razvili tako da možemo imati perspektivu, takvu vrstu perspektive dok se nosimo s njima.
Govorimo o teškim stvarima. Samo to želim priznati. Je li to u redu? Je li sve u redu? Nema na čemu. Dobro, dakle. Rebe nastavlja. Samo trenutak. U redu, dakle, Govorimo o mješovitim brakovima. Dakle, još jedna stvar koju treba imati na umu je to. Svi članovi židovske obitelji smatraju se prema našoj Tori, koja se naziva Torom istine, jer je to stvarna istina. Kao jedno tijelo, cijeli židovski narod smatra se židovskom obitelji. Sviđa mi se kako Rebe kaže, članovi židovske obitelji, to. Smatraju se jednim, što znači da smo svi mi dio jedne obitelji. Što je usput rečeno najbolji način da se opiše židovski narod, zar ne? Jer mi nismo rasa. Ako razložite sve te različite stvari I nismo nacija, što znači da nismo svi iz Izraela, zar ne? I mi nismo boja. Imate crne židove, imate bijele židove, imate zar ne? Imamo sve. Svaka vrsta židova postoji na svijetu, tako da ne pripadamo ni jednoj kategoriji. Jedini način da se stvarno opiše židovski narod je kao obitelj. I to je zapravo istina, jer smo duhovno svi jedna obitelj. Što znači da su i obraćenici duhovno dio židovske obitelji. I baš kao što je slučaj s tijelom, kada se jedan njegov dio osnaži, korist od toga imaju i ostali dijelovi tijela. Tako je i u duhovnom životu židovske obitelji. Kada članovi obitelji, posebno roditelji, ojačaju svoju privrženost židovskom načinu života u svakodnevnom životu. U skladu sa Šulchan Aruhom, kodeksom židovskog zakona, to će zasigurno imati dobar utjecaj na svu djecu i ojačati njihovu privrženost židovskom načinu života. Analogija ide još dublje. Jer lijek ili medikament koji se daje tijelu mora biti u dovoljnoj dozi kako bi dovoljno toga stiglo do pogođenog područja. Slično tome, kada roditelji žele utjecati na djecu po pitanju jidiša, ili općenito, kada bilo koji židov želi utjecati na drugoga, mora postaviti vlastite standarde mnogo više od minimuma. Dakle, neki ljudi, drugi Rebe se obraća njima, nemojte prakticirati judaizam na način koliko mogu proći s najmanje truda. Kao neki ljudi, oni gledaju na judaizam ovako. Dobro, moram činiti ispravno, ali koliko je dovoljno da bude prihvatljivo? Zar ne? Dakle, oni traže ono što je najmanje potrebno. Rebe kaže da to nije pristup koji bismo trebali imati. Ali zato što, ako želimo utjecati ne samo na sebe, nego i na svoju djecu i cijeli židovski narod s kojim smo svi jedna obitelj, onda moramo, što viši standard postavimo, to veći utjecaj imamo na sve. Slično tome, kada roditelji žele utjecati na djecu u pitanjima jidiša ili općenito, svaki židov koji želi utjecati na drugoga mora postaviti vlastite standarde puno više od minimuma, jer će samo dio toga, a ne sve, biti usvojeno od strane drugoga. Sigurno nema potrebe da vam dalje objašnjavam sve navedeno. Neka vam Bog podari da možete javiti dobre vijesti. Kao što sam čuo Roberta Kotlarskog, ako znate tko je on, jednom je rekao, znate, priču koju je moj djed običavao pričati. Moj djed je običavao nazivati šabat ili subotu šabat kodeš, što znači sveti šabat. Moj otac je običavao reći agitin šabat, što je na jidišu dobar šabat. Ja kažem dobar šabat. I znaš, moje dijete kaže ugodan vikend. Znaš, kod drugih to polako postaje sve manje i manje. Zato moramo shvatiti da što se mi niže spuštamo i što niže postavimo ljestvicu, to će niže biti u sljedećoj generaciji. Nije da je to uvijek tako, jer moram reći, hvala Bogu, ponekad vidimo da naša djeca zapravo nadmašuju nas, što je najveći izvor blagoslova. Ali to moramo prekostaviti s obzirom na standard koji si postavljamo.